Dobar dan svima, ja inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu donosimo Škodu Octaviju u redizajniranoj izvedbi te kombi verziji karavanskoj. Vozilo je u Ambition paketu opreme iz kojeg možemo izdvojiti prednje parkirne senzore te svjetla za maglu, aluminijski set felgi trenutačno na ljetnim gumama, nešto starijeg dota, tonirana stražnja stakla, krovne nosače, te imamo stražnje parkirne senzore. Što se tiče stanja vozila, s obzirom na kilometražu i godište, solidno stanje, imamo samo manje ogrebotine na stražnjem braniku, od kojih se većina da maknuti poliranjem samo. Vozilo smo naravno premjerili i mjeračem vlaka, te isto tako pregledali smo ga dijagnostikom, nisu uočeni nikakvi problemi. Interijer također uredan, a od opreme možemo istaknuti prednji stražnji naslon za ruku, prednja sjedala u urednom stanju, podesiva po visini, sva četiri automatska električna podizača, automatska svjetla, kožni upravljač, trokraki, multifunkcionalni naravno, tempomat, dodirni ekran sa GPS navigacijom, te imamo podršku za Android Auto i Apple CarPlay, te dvozonski automatski klima uređaj i USB i AUX priključak. Vozilo vrlo uredno radi, nismo primijetili ništa što bi trebalo napomenuti. Auto je danas dostupan na Neostar platformi, naravno dolazi uz naše šestomjesečno jamstvo. I mi vas dočekujemo na probnoj vožnji da vam ga pomnije pokažemo. Hvala vam i lijepi pozdrav!